Dobar dan, pozdravljam vas ispred Baga i Mreže, organizatora treće konferencije Legal Tech. U našim konferencijama nastojimo spajati različite sektore sa svijetom tehnologije. Imamo Tourism and Technology koji je bio održan krajem ožujka. Sljedeća konferencija je krajem svibnja, odnosno konkretno 27. svibnja. Legal Tech, spajamo svijet prava i svijet tehnologije. Pravo je jedna dosta stara disciplina i dosta stari sektor koji se praktično milenijima nastojao minimalno mijenjati. Međutim, dolazkom tehnologije i pravo se mora mijenjati i mi pratimo te promjene već treću godinu. Program konferencije se popunjava svakodnevno, svaki dan je sve bogatiji i možete vidjeti najsvježiji program na webu LegalTechBag.hr gdje možete nabaviti i ulaznice. Danas je ovdje sa mnom Marko Porobija iz odvjetničkog društva Porobija i Špoljarić koji će biti jedan od govornika na konferenciji. Marko, o čemu ćeš nam ti pričati? Pozdrav, Olek. E, pa evo, ja ću podržati jedno predavanje koje će se zvati Nabavili ste Legal Tech proizvod i što sad? Izvrsno. Reci nam malo više o tome. Izvoli. Hvala. E, pa dakle, generalno gledano, evo, s obzirom da je ovo već treća godina konferencije Legal Tech i u Hrvatskoj se, a pogotovo u svijetu, već Legal Tech je postao dio mainstreama. Znači, više se ne pričamo o nekakvom čudu, nekakvom left fieldu koji sad je poznat samo malom broju ljudi, već je većina pravnika upoznata sa tim pojmom i razumije o čemu se radi, barem okvirno. I sad, mnoga predavanja se u pravilu na Legal Tech konferencijama i na webinarima i na svemu oslom što se sad događa u online svijetu svode na ili sales pitcheve, dakle objašnjivanja o nekom proizvodu, ili na to što je Legal Tech ili nekakva regulativa, odnosno njen manjak, šta bi trebali države, šta bi trebali raditi proizvođači, šta bi trebali raditi odvjetnička društva i tako dalje. Ali jako malo se priča o tome šta jednom kad imate taj proizvod. Jer nije smisao nabaviti tek proizvod, nego treba znati taj tek proizvod koristiti. I dao sam si truda malo krenuti u proučavanje šta se stvarno događa u svijetu i na koji način se zaista, pogotovo naravno odvjetnici, s obzirom da privatni sektor je najveći korisnik legal teka, kako se on koristi, na koji način ga se, se njime upravlja i zašto postoji jako puno slučajeva u kojima odvjetnici i odvjetnička društva taj legal tek ne koriste na pravi način. Zanimljivo je ono, neke brojke koje naravno neću sad to pokazivati jer su one vrlo bitan dio predavanja, koje će mnoge jako iznenaditi. A to je vezano uz to, dakle, koju vrstu LegalTech proizvoda koriste odjetnička društva, na koji način se to koristi, koliko se plaća u prosjeku za jedan takav proizvod i naravno koji je nekakav povrat na takvu investiciju. Jer ipak, u suštini svega, Uh, odvjetništvo, a i odvjetništvo koje uključuje Legal Tech, je biznis. Taj biznis mora imati nekakvu zaradu. Uh, pa ćemo popričati malo o tome, čisto da ljudi malo smrdamo da vide da nije baš sve tako divno i krasno samo kad vi nabavite proizvod, da sam taj proizvod vam neće donijeti nužno veći profit, veću viđenost. Morate ga znati koristiti na pravi način. Izvrsno, ovo je bilo dosta zanimljiv, dosta zanimljiv uvod. Sad, ovako da te pitam, možda ovako neformalno, odvjetništvo i pravo su nekakve vrlo konzervativne discipline, vrlo konzervativni sektori koji pretpostavljam, ti nam možeš reći više detalja, koji pretpostavljam pružaju veliki otpor u uvođenju bilo kakvih novih tehnologija ili općenito novosti i promjena u njihov način rada. Da li se ti s tim slažeš i koji bi bio tvoj komentar? Pa da, da, dosta je teško se prihvatiti tu činjenicu da, da tehnologija konstantno i stalno ulazi u sve sektore društva pravo je tu vrlo specifično jer e, u pravu se naročito taj otpor tehnologiji vidi iz razloga jer pravnici smatraju da, da je to jedna vrlo e, humanocentrična disciplina to nije, to nije e, pogrešno ali u pravilu tehnologiju dosta često doživljavaju kao nešto što će im naškoditi umjesto kao nešto što će im koristiti ako se koristi na pravi način ne može im škoditi može im samo pomoći može im samo uvećati njihov prihod i može im pomoći da njihovo poslovanje bude lakše i da budu bolji u pružanju svoje usluge. Ok, još jedno pitanje. E, kao što znamo, pravo je dosta regulirana djelatnost od strane države i koliki ti misliš da će biti otpori u smislu koliko će brzo ili sporo reagirati država i ministarstvo pravosuđa u, u smislu regulative legal teha? U Hrvatskoj i općenito u svijetu. Da, u svijetu naravno tu su vrlo različiti primjeri. Ova naša takozvana Nova Europa je dosta konzervativna, to je istina. Znači ako gledamo tipa područja od Baltika do, do Jadrana. Ali mora se pohvaliti Hrvatska da u odnosu na recimo prije par godina se događaju značajni pomaci. Pa je tako komora recimo osnovala takozvanu radnu skupinu koja se upravo bavi uvođenjem tehnologije u pravo i predlaganjem nekakvih rješenja kojima bi se to olakšalo. A i Ministarstvo pravosuđa je pokazalo dosta e, veliku otvorenost prema novim stvarima u pogotovo u posljednjih godinu dana, tako da mogu reći da Hrvatska nije baš na, u nekom zapičku više po tom pitanju, samo je naravno pitanje uvođenja te tehnologije, njene primjene i standardizacije. Odlično, hvala ti. Evo, tu smo kratko načeli neke teme o kojima ćemo više diskutirati na konferenciji Legal Tech. Pridružite nam se 27. svibnja, na webu LegalTech, legaltechbug.hr možete doći do ulaznica, možete vidjeti trenutni program koji se ažurira iz dana u dan. To bilo to. Hvala vam, vidimo se.